Komentarima, to isto mislim za trenera. Svaka čast Reji, on ima svoju povijest, bio dobar trener, međutim, on u Hajduku, svi ga čuvaju. Da na njegovom mjestu došao hrvatski trener, da ima te rezultate te igre, već bi ga 5 puta smijenili. On je već dosta dugo u Hajduku, a ne vidi se igra. Ja sam neki rukometni trener bio nekad u mladim danima, pa gledam malo drugačije. Vidiš ekipu, to je slika trenera. Da li se nešto igra, ne igra, oni u biti ništa ne igraju.